od 20:30 sve do 70. Trenutno nema izloga bez ovakvog natpisa. U tijeku je zimsko sezonsko sniženje. Zimsko sniženje je započelo 27. prosinca i traje nekih 60 dana. Mjesec dana je iza nas i mogu reći da je to dosta dobro bilo u prvim tjednima siječnja. Tako da je bila posjećenost dobra, sniženja su bila dosta dobra. Trenutno idu i do 70%, pa se kažu kupci isplati uloviti koji kvalitetan komad odjeće ili obuće po nižoj cijeni. Što se isplati na zimskim sniženjima kupiti? Pa šta ja znam, majice ili hlače i tako. Sve se isplati kupta koje je sniženo i ono što treba, ali ima neko kupe ono što mu i ne treba. Što je nekako ipak isplativo kupiti u ove dane sniženja? Čujte, ja na čega naletim, na ljetno, na zimsko, nije uopće bitno, uvijek dobro dođe, ako je što povoljno. Cijena je uvijek presudna u izboru. One redovne i snižene moraju na proizvodima biti vidljive i jasno istaknute. No često se kupci upravo žale da današnja sniženja nisu prava. Ima li kakvih zbilja dobrih popusta? Što mislite? Pa ne vjerujem sad u ovoj krizi da ima. Dignu nam cijene pa nam spuste. To znamo i sami da je to tako i da je to od uvijek bilo i uvijek će biti. Svejedno potrošnja, iako ni približna ono iz prosinca, kažu u trgovačkom centru, nije loša. Trenutna epidemiološka slika pretpostavka je, nakon što su se svi istrošili za blagdane, pridonijela je i padu kupovine u drugoj polovici siječnja. Manje je posjetitelja, neka finalna sniženja su sada, tako da se još uvijek može nešto uhvatiti, ali naravno nije to kao na samom početku. Samo kroz ovaj trgovački centar dnevno prođe oko 8000 ljudi. Nudi se odjeća i obuća iz zimske, jesenske i zimske kolekcije. Sve što ostane na policama čeka zadnji krug sniženja u veljači, tako za sve koji još nisu stigli napuniti svoje ormare ima dovoljno vremena.